sad bar ovako kad gledam da promena, pa... Hajde da im ispunimo želju, otišao sam gore do Prage, bili smo možda jedni 5 minuta, je riješilo bilo da idemo, vode je bilo u pitanju, tražili su imali gdje vode i bili smo pošli po zabuncama da vidimo da ne bi bilo gdje vode i ja se više ništa ne sjećam. Onda mi je doktor objasnio, kaže, sine, ti nemaš desnog oka. Tad mi je bilo jasno da ne sanjavam. Nadao sam se normalno da bi ta armija trebala stati iza mene ili ta naša država Bosna. Ja sam bio spreman za Bosnu poginuti. Bihac kaže 3 miliona maraka čekao vam dobro. Obdorio haljira kao da ima čisto, da obući to. Najviše bi volio progledati, to bi najveća želja. Progledati pa onda kad Bog dao izliječiti se fino, da budem naprijed, da ne mora sad uvijek biti vezan za posteljivu. Evo, kako sam ranjen 10,5 mjeseci, ja sam bukvalno rečeno u krevetu. U našem korpusu da prijeti slučaj. Ja imam samo 24 godine i život je preda mnom. Ili sad patnja, sad zavisi kako moje liječenje steče dok. Dođe da će biti skup, jedan da pogine čovjek. Yeah.